Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Mrežu politike. U studiju pozdravljam Peru Kovačevića, nezavisnog političara. Dobro večer, gospodine Kovačević. Dobar večer vama i dobar večer svima koji nas gledaju. Evo, prije nešto manje od 2 godine ste bili gost, tada ste bili u platformi Hrvatskih suverenista, dakle, tada ste se pripremali za izbore. Dakle, to je bila platforma vezana uz parlamentarne izbore. Što je presudilo da više niste dio toga, dio te asocijacije? Prvo, platforma je bilo dio za europarlamentarne izbore. Ja sam u tu platformu ušao kao i veći broj nezavisnih intelektualaca plus udruge i stranke koje su činile platformu. No, nažalost, nakon toga ta platforma nije napravila ono što je trebala napraviti da bi ojačala svoje biračko tijelo i da bi počela djelovati na način organiziranja infrastrukture svega ostaloga. I, nažalost, ta priča je kao takva završena. Dobro, znači vi ste tu priču završili nakon parlamentarnih izbora prošle godine, dakle, tada uoči europskih izbora, jeste li znali da ćete polučiti ipak solidan rezultat? Pa bilo je, mi smo očekivali i radili smo u tome dijelu, zato je i rađena ona takozvana piramidalna kampanja da se ide među ljude, da se objašnjava, jer je biračko tijelo je osjetilo da se javlja nekakva nova snaga koja bi mogla donijeti one promjene koje Hrvatskoj kao državi trebaju, bilo da je to riječ o raznim reformama od pravosuđa do svega ostaloga i da se uspostavi i da ljudi imaju za koga glasati. I na tome valu je u to doba ta platforma je znači bila treća politička snaga u Hrvatskoj, s tim da se u to doba napravilo da se recimo stranke koje su bile od Esih Hasanbegovića i ostalih, što sam ja ih javno pozivao da svi zajedno izađemo na izbore, kad se gledaju ti na kraju rezultati na tim europarlamentarnim izborima, onda bi bili al pari sa HDZ-om i SDP-om. Dobro, ipak vi ste tada polučili rezultat. Bili ste treća opcija. Treća, 852. Nakon europskih izbora. E, onda je tu Miroslav Škoro se našao, on je iskoristio svoj trenutak za onu svoju kampanju kad se kandidirao za predsjednika Republike i normalno da njemu trebala podrška prije svega te platforme i nakon toga je on u biti preuzeo sve, tako da je platforma kao platforma nije bila više aktualna, nego je on osnovao i svoju stranku i sad je situacija takva kakva je. Je li bio tada u poziciji Miroslav Škoro da okupi hrvatsku desnicu? Nije bio, on je tražio baš upravo od nas predstavnika platforme Hrvatskih suverenista. To je bio sastanak prije nego što je on službeno izašao sa kandidaturom da će ići u predsjedničku utrku za predsjednika Republike, ali on je otvoreno rekao da on bez naše podrške uopće neće ulaziti u tu kampanju i dogovor je bio da on onda pomogne u tome dijelu da se platforma razvije tako da bi ostvarila nekakve dobre rezultate na parlamentarnim izborima, ali nakon onoga što mu se dogodilo kad je imao biti već dobivene izbore za predsjednika Republike, dogodio mu se tih par gafova u sučeljavanjima i nakon toga on osnovao svoju stranku Domovinski pokret i valjda je računao da će on kroz taj Domovinski pokret nastojati pridobiti sve one koje je dobio u prvome krugu za parlamentarne, za izbore za predsjednika Republike, ali radio je puno grešaka i, nažalost, nije to uspio. Po vašem mišljenju, što je bila ključna greška? Evo, vidimo da Most i Domovinski pokret, dakle, nisu zajedno u političkoj priči. Pa u tome je bila ta krupna greška što je trebalo po svaku cijenu napraviti da taj dio što je nekad činila, jer recimo Most na europarlamentarnim izborima nije prešao izborni prag. Znači, Hrvatski suverenisti kao platforma su imali tu snagu, ali mislim da je taj dio trebalo održati za parlamentarne izbore da bi bili sasvim drugčiji rezultati i u broju zastupnika i sinergija je sasvim drugčija to ko se bavi ozbiljnom politikom i ko zna raditi analize, ali očito da su tu presudili osobni i parcijalni, partikularni interesi pojedinaca koji su, eto, tako dobar projekt, nažalost, uništili. Je li generalno ego problem u hrvatskoj politici? Pa najveći ego. Ego, samoljublje i taština, to su najveći problemi. Ili svi će vama reći da su oni bore za opće dobro, a na kraju to opće dobro je di sam ja to. Znam, kada smo zadnji put razgovarali, da ste
očekivali, dakle, da će se okupiti snage i da će se hrvatska desnica uspjeti ojačati, međutim, to se nije dogodilo. Dakle, nije se dogodilo zbog toga što nakon europarlamentarnih izbora ta platforma nije radila infrastrukturu, jer strankama kao što su bile Hrast i HKS koji su učinili, njima nije odgovaralo da se radi infrastruktura. Tako da je veliki broj ljudi koji je u to doba intelektualaca i sveučilišnih profesora i uglednika u Hrvatskoj koji imaju svoje ime i prezime, htio je pristupiti hrvatskim suverenistima, ali nije htio pristupati razno raznim strančicama. No, to se nije dogodilo i već je tu bio taj najveći problem zašto nije došlo do razvoja toga projekta na način koji je trebao biti razvijen i koji je objektivno imao mogućnosti i šanse. Dakle, a u svakom slučaju pokazuju rezultati izbora da bez stranačke infrastrukture se ne može doći do rezultata. I bez jasnih poruka. I bez jasnih poruka, to je ono što sam ja rekao, to je vidljivo i dan danas, da Domovinski pokret Miroslava Škore nema pravog političkog programa i nema programa, vidljivo je to i u radu Hrvatskog sabora. Hoćete reći u principu da oni nemaju političku budućnost zbog toga? Pa njihova politička budućnost je bila fenomenalna početno, sad je ona, s obzirom na događanja koje im se događali i na način na koji djeluju i rade, mislim da nije ono što su birači i narod što je očekivao, ali dobro, nećemo tome suditi. Jasno. Ali koliko u principu, ajmo tako reći, mali ovoga nekakve male stranke ili recimo ljudi koji su nezavisni poput vas, mogu polučiti ikakve rezultate, dakle znamo bez nekakvih većih okupljenja ne može se doći niti do participacije vlasti, niti do mijenjanja nekakvih procesa. To je veliki problem u Hrvatskoj. Mi imamo iz izbornog ciklusa, izborni ciklus, dobro sad je, nije to samo posljedica korona virusa i svega ostaloga, sve manje izlaznost na izborima. Izlaze samo oni, znači, predstavnici koji imaju organiziranu infrastrukturu, znači prije svega HDZ-a, SDP-a i ta stranačka infrastruktura, a treba pridobiti onaj dio birača koji sjedi i ne izlazi na izbore, jer po njima oni nemaju za koga glasovati. Da. Pa je li to apatija svojevrsna? Pa je apatija, to je nezadovoljstvo strankama, nezadovoljstvo stanjem u vlasti, nezadovoljstvo upravo onim što ljudi hoće mijenjati. Da. Što učiniti, evo, kako bi hrvatska javnost, glasači ponovno dobili povjerenje u politiku? Pa gledajte, prvo mora se mijenjati izborno zakonodavstvo. Znači, mora se mijenjati izborno zakonodavstvo i to je cjelovita reforma izbornog zakonodavstva u Hrvatskoj, da ljudi mogu glasati ne za onoga koga odredi čelnik stranke, nego za onoga koga oni hoće, znači, birati imenom i prezimenom, za koga smatraju da će zastupati njihove interese. Vi sad uzmite isto Hrvatski sabor, pa napravite anketu među građanima, pa ćete vidjeti da dajte im neka imena saborskih zastupnika, da uopće neće znati da su oni saborski zastupnici. Jer Hrvatski sabor kao takav nije mjesto koje bi trebalo biti središnje mjesto odlučivanja, a vlada da bude izvršitelj. Vlada je izvršna vlast, a tu se trebaju donositi sve odluke i moraju se provesti cjelokupna procedura. No, kod nas je to sve izokrenuto. Vlada je ta koja predlaže, a zastupnici ti samo koji dižu ruke. Uh-huh. Evo, kada govorimo o Hrvatskom saboru, jesu li to dostojni predstavnici hrvatskog naroda, po vašem mišljenju, i kako gledate uopće ovaj sadašnji saziv Hrvatskog sabora? Pa ja sam mislio da u biti mi imamo jedan taj problem, ima pojedinaca stvarno koji rade svoj posao, to se mora priznati, ali nama je iz svih izbornog ciklusa u izborni ciklus Hrvatski sabor, svake izbornog ciklusa imam dojam da je gori novi sastav nego što je bio prijašnji, iako su mislili da ne može biti gori sastav od onoga koji je bio prije. Ali, nažalost, to se događa. Ali to je taj ogroman problem u politici u Hrvatskoj, mm-hmm. nezadovoljstvo radom stranaka. Znači, u samim strankama nema demokracije. Onda je iluzorno očekivati da te stranke, kad i obnašaju vlasti, da one stvore uvjete i da se razvije demokracija mm-hmm. u državi. Evo, top tema u zemlji danas je cijepljenje. Doći ćemo i do toga. Da. Ovo napravimo uvod upravo sa saborskim da. Zastupnicima koji su imali tu čast među prvima se u Hrvatskoj cijepiti, dakle prije i kroničnih bolesnika. Je li to po vašem mišljenju u redu, u principu da se oni zaštite, dakle da mogu predstavljati narod? Pa gledajte, normalno da nije u redu. Prvo, tu je greška i vlade i kriznog stožera. Ajde, vlada je donijela one plane gdje je odredila prioritete cijepljenja. Onda se toga plana i prioriteta treba držati.
Znači, i morala se napraviti takva organizacija da se točno zna ko se cijepi, kojoj skupini pripada i ide se prema točno tome popisu. Evo da ste saborski zastupnik, jer bi se cijepio? Ne bi se cijepio. Uh-huh. Zašto se ne bi cijepio? Zato što već na taj način se taj redoslijed i ta pravila koja je vlada trebala odrediti i ta organizacija remeti. Po čemu bi, recimo, saborski zastupnik se trebao prije cijepiti i pogotovo onaj koji je i prebolio koronu, po čemu bi se on trebao cijepiti prije nekoga od starih populacije, bolesnika koji su se trebali cijepiti daleko prije njih. I onda je još licimjerno danas da upravo ti zastupnici koji su se cijepili, recimo iz SDP-a, oni sad nekome moralu govore vezano za sve ove postupke koje se isto također ne mogu opravdati. Da, evo, tema dana je upravo informacija koja je došla do javnosti da je Alemka Markotić, prva žena zarazne bolnice Fran Mihaljević, cijepila svoju majku, dakle, ženu koja je bila teško bolesna, dakle, imala jednu složenu operaciju, 84 godine. Kako gledate na tu situaciju? Činjenica je da toj ženi trebalo cijepivo, ali eto, mnogi kronični bolesnici ne mogu doći do svog cijepiva, jednostavno još uvijek u ordinaciji obiteljske medicine mnoge nisu stigla cijepiva. Je li po vašem mišljenju to ljudski razumljivo? Žena je naprosto u situaciji da je u tom trenutku možda bilo viška cijepiva ili smatrate kako je to nedopustivo i da je to riječ o nepotizmu? Ja mogu ljudski razumjeti taj dio. Da. Znači, mogu kao čovjek razumjeti taj dio. Ona, koliko znam, ima samo tu majku od obitelji i žive zajedno. Znači, ljudski ja tu mogu razumjeti. Ali ne mogu opravdati. Zašto? Zato što je ona predstavlja, iako nije formalno član stožera, ali se predstavlja, odnosno u javnosti se pojavljuje kao članica stožera, i zbog toga što ona svojim ponašanjem, kao i svi drugi, i Burilović, i svi ostali, i Boras, i oni moraju biti ti koji će primjerima dokazivati da kako i na koji način treba onaj koji obnaša bilo kakvu funkciju se ponašati. Znači, ali mi smo tu već duboko godinama u takozvanoj krizi sustava vrijednosti. Mi smo totalno sustav vrijednosti koji bi bio normalan, koji bi poremetili i sad to, ti poremećeni sustavi vrijednosti se nama nameću i to postaje ono što sad kažu u koroni novo normalno. Ma nije to ništa novo normalno. Znači, mogu je razumjeti, ali ne mogu opravdati takve situacije. Je li danas Davor Božinović je objasnio ovoga, znači ministar i... Nije objasnio. Zašto nije objasnio? Nije uspio objasniti. On je zapravo kazao kako... On je pokazao samo da živi sa majkom i kako je ta majka u posebnoj opasnosti. Ja to ljudski mogu razumjeti. Da. Normalno da mogu razumjeti. Ali ne mogu to razumjeti jer upravo ti dužnosnici, upravo ti koji javne osobe, oni moraju biti uglednici u svome ponašanju. To znači da oni moraju prednjačiti i davati kako i na koji način se treba raditi i provoditi i upravo biti ti koji će dati jamstvo. I mi se sad čudimo, recimo, zašto nama građani ne vjeruju u institucije. Pa evo, zbog toga ne vjeruju u institucije. Da. Jer govorimo zbog toga fazama cijepljenja. U toj prvoj fazi cijepljenja su trebali biti procijepljeni svi i djelatnici i korisnici domova za starije osobe, te zdravstveni djelatnici. Dakle, i nisu svi uspjeli dobiti to cijepivo i u tom smislu, dakle, evo, vidimo brojni ljudi, poznate osobe dolaze preko veze za cijepivo. Znači, prvo, njezina majka, ako se gleda taj propis vlade, ali i tu je kod nas problem, vlada je donijela taj propis, odnosno plan cijepljenja, a nakon toga odmah ubacila ministre i ubacila zastupnike Hrvatskog sabora, je li tako? Da. Ubacila je, a da nije mijenjala taj propis. Prema tome, to je vrlo neodgovorno od vlade. Ako donese nekakav propis, onda mora inzistirati da se taj propis donosi. Uh-huh. U pravnoj državi je načelo. Ako imaš propis, moraš ga primjenjivati. Ako je loš, izmijeni ga. Ali ne možeš se baviti voluntarizmom ili namještati i određivati da, eto, baš su oni imali
mislim, ta obrazloženja raznoražna, eto, baš se ona zatekla kad je bilo viška cjepiva. Mislim, ne, to su stvarno smiješne priče i situacije da bi u njih neko mogao povjerovati. A iz vlade su podržali Alemku Markotić? Zato što vlada je, isto radi na način u tome nakaradnom sustavu vrijednosti. I oni su ovo i objasnili, evo citiram, ona definitivno spada, misleći na majku, gospođo Marketić, da spada u najugroženiju skupinu koja je utvrđena planom cijepljenja i ne vidimo nikakav razlog da bi profesorica Marketić, koja je od početka uključena u rad stožera, trebala otići. E sada, po vašem mišljenju... Ako se gleda plan cijepljenja, ona je bila, ali u drugoj skupini. U drugoj ima prva fazi. A, prva B, tako prva C. Ona bi sad došla na red. Nije došlo do te faze. Da, tako je. E sada, Vlada si ne može dopustiti. Aha. Odgovorna vlada ne može braniti bilo kakve iznimke koje ruše pravilo. Bez obzira čiji to bio, čija to majka bila, čiji to bio podobnik ili uglednik, pod navodnicima, normalno, ona to ne smije raditi. Mm-hmm. Znači, vlada ako hoće da funkcionira pravna država, mm-hmm, a vlada ako hoće da građani vjeruju u ono što ona radi vezano u borbi protiv koronavirusa, mora imati striktna pravila, mora imati organizaciju i mora se toga pridržavati. I šta mora? Mora djelovati. Jer mene najviše čudi da oni opravdavaju nešto. Kažem, ja mogu razumjeti, ali ne mogu opravdati. Dobro, a u tom slučaju, po vašem mišljenju, je li treba gospođo Marketić podnijeti ostavku zbog te situacije? Ona je sama rekla da nema namjeru podnositi ostavke. Znači, mi nemamo izgrađene te demokratske standarde. Mi ćemo demokratske standarde primjenjivati samo na suprotnu stranu. Uh-huh. To je ona varijanta. Evo, gledamo sad zastupnike SDP-a koji su se cijepili i oni sad napravljaju Alemku Markotić. Znači, istu situaciju jedni drugi. Hoćete reći da je licemir je? Pa licemir je, normalno. Ako imaš demokratske standarde, a ovo su sad demokratski standardi, da je vlada donijela pravila i da ta pravila su prekršili ko? Pa zašto si ti pristao kao zastupnik, kad znaš sam kakav je plan cijepljenja, uh-huh, i zašto nisi insistirao na tome? Mislim, vlada, cijeli taj stožer i svi ostali, s čime su oni trebali baviti? Uh-huh. Baviti da se nabavi dovoljno cijepiva. Uh-huh. Dovoljno cijepiva. Jel se vidjelo da ovaj dio sa birokracijom Evropske unije ne ide na način kako su mislili? Da. Imamo primjer Orbana. Treba li neko odgovarati na razini Evropske unije zbog te to situacije i nastoje doista kaos? Gledajte, bila je ta rasprava, ali teško je u parlamentu Evropske unije. Normalno da oni koji su predložili, pučani socijalisti koji drže vlast u Evropskom parlamentu, oni su podržali taj dio. Znači, projekt je kao takav bio dobar. Do što je Hrvatska tu mogla napraviti? Je li naručiti cijepivo, kinesko, rusko? Pa tako je. Prvo su nam cijelo vrijeme govorili kao da mi ne možemo ništa, da smo mi mala zemlja i da imamo sreću da nam je spas, jel tako, da smo članica Evropske unije, jer pitanje kad bi uopće došlo do cijepiva. E sad vidimo primjer Mađarske i Orbana, koji se odgovorno ponaša prema svojim građanima, jel tako? Vidio je da ova situacija ne ide dobro sa onim što je trebalo ići unutar Evropske unije i odlučio se i nabavio, mislim da su danas već dobili rusko cijepivo. Druga situacija, pa i primjer Vučića. Srbija je daleko iznad nas u cijepljenju. Biste li vi otišli u Beograd se cijepiti? Evo, recimo da u Hrvatskoj nema cijepiva, a da ste kronični bolesni. Pa ako je neko kroničan bolesnik, pa normalno, ako bi imao nekoga svoga, ja bi sve učinio u tome dijelu da se omogući da se čovjek život spasi. Saborska oporba danas je zatražila ostavku, dakle ne samo Alemke Markotić, nego i cijelog nacionalnog stožera civilne zaštite, ne samo zbog tog, uvjetno rečeno, cijepljenja preko veze, već i zbog stanja u zdravstvu. Je li baš stožer odgovoran za sve ovo? A gledajte, normalno da je, kako su prvo stožer, sjećamo se prije godinu dana kad je, još malo će biti godina dana kad se pojavio koronavirus, kolika je podrška bila u stožeru, tako, i u mjere i sve što su predlagali. E, nakon toga kad se u stožeru kao politika, kad je Plenković i HDZ počeo koristiti taj dio prvi što je stožer radio vezano za parlamentarne izbore, tu je već bio prvi znak da ljudi više nemaju toliku podršku i nemaju toliko povjerenje u sam stožer. Dalje i sam stožer je govorio, sjećate se oni prvi kad nismo imali maske, onda su oni počeli govoriti pa one i ne trebaju.
za zaštitu od koronavirusa. Znači, ponašali su se politički što nisu trebali. Morali su biti to stručno tijelo. To stručno tijelo normalno da treba postojati i imaju oni određene rezultate. Ne možemo reći samo da i normalno imaju niz grešaka koje su učinili. Vjerujete li u objašnjenje pod kojim se pak cijepio rektor Zagrebačkog sveučilišta Boras i njegova supruga? Oni su rekli dakle da je doslovce u tom trenutku kada su oni bili na pregledu u poliklinici za stomatologiju KBC-a Zagreb, dakle na Rebru, da je ostalo cijepivo nakon što su se procijepili svi djelatnici toga zavoda. Eto, baš u tom trenutku se to dogodilo, evo, navodno se sprema i smjena Borasa nakon svega. Dakle, kako vi gledate na tu situaciju? Je li to isto taj višak cijepiva kao i u slučaju To je stvarno smiješna obrazloženja. To su obrazloženja koja vrijeđaju zdrav razum. Da. Znači, oni su eto, se našli u pravo vrijeme na pravo mjesto. Baj budimo realni. To je jedna floskula. On je iskoristio očito svoj ugled, koga, a ne bi trebao da ima ugleda, onda ne bi to radio. Znači, da je pravi rektor, ne bi se ponašao i ne bi išao preko reda se cijepiti. Čujemo stalo neka nova imena. I predsjednik HGK Luka Burilović također je preko reda primio cijepi. On je rekao da je hrvatski branitelj, da ima više kroničnih bolesti u smislu... Ja sam hrvatski branitelj i te njegove izjave... Jeste svi cijepili? Nisam. I te njegove izjave vrijeđaju sve hrvatske branitelje. I kaže da je hrvatski ratni vojni invalid. Pa ja mu kažem, ima daleko, ima hrvatskih ratnih vojnih invalida 100% prve i druge skupine koji su daleko u težoj situaciji od njega i koji su, da je država organizirala cijepljenje kako treba organizirati i da je nadzirala to cijepljenje, sigurno trebali biti prije njega, a nijedan nije, koliko znam, cijepljen. Oštro je reagirao i psihijatar Herman Vukušić, koji sam prolazi borbu sa koronom i čovjek ima kroničnu leukemiju. Znači, boluje od teške... Hermana znam i stvarno želim brzo ozdravljenje. On kaže kako mu nije palo na pamet cijepiti se preko reda i kaže, evo citiram, cijelo vrijeme do odlaska na liječenje radio sam na klinici za psihijatriju i psihološku medicinu na Rebru. Vodio dnevnu bolnicu u kojoj su bili mnogi pacijenti koji su preboljeli koronu. I nikada mi nije palo na pamet tražiti da se cijepim preko reda. Ovo pišem u svjetlu ljigavih postupaka predsjednika HGK Luke Burilovića i rektora Zagrebačkog sveučilišta Damira Borasa i njegove bolje polovice koji su se cijepili preko reda. Ja vjerujem da je ta brojka njih koji su cijepili preko reda daleko veća. Uh-huh. E sad, da li će ministar Beroš sa inspekcijom to napraviti, da li će javnost to saznati, ali je daleko brojka veća, ali je to sve posljedica ovoga krize sustava vrijednosti i da oni koji trebaju biti primjer u ponašanju i primjer u provođenju odluka se ponašaju sasvim drukčiji, nego koriste prigodu ne da nabavljaju cjepivo, nego ubacuju svoje tu prijatelje, poznanike. Evo, to je taj dio što je najveći, to je moralni taj problem. Pitanje je sad koliko tu se može govoriti o nekakvoj prekršajnoj kaznenoj odgovornosti. Ali mene je posebno čudilo danas kad gospođa Markotić odgovara na pitanje novinara protupitanjem, pa kaže i neke od vas su me zvali pa su se tu cijepili. Znači, ono što ona priznaje? Ona priznaje da je taj sustav za njih normalan. To je za meni problem. Ona priznaje da je taj sustav normalan, jer ona je faca i ona sad omogućava da neko se cijepi mimo reda. Uh-huh. A to je ono što je nepojmljivo sa obnašanjem javne dužnosti, sa onim koji takva osoba, kako se i na koji način se mora ponašati. Dakle, saborska oporba danas je kritizirala stanje u hrvatskom zdravstvu. Svaka čast, recimo, predstavnicima Mosta, pa i predstavnicima hrvatskih suverenista koji su kritizirali, oni su odbili cijepljenje, jel tako? I za mene imaju legitimno pravo kritizirati sve to. Ali za one zastupnike koji su se cijepili, pa nisu našli ništa loše u tome što su se oni cijepili, jel tako je odlučeno, sad oni baš nemaju, licimjerno da oni kritiziraju Markotićku ili Borasa ili Burilovića ili bilo koga drugoga koji je eto pouzdanik nekoga iz struktura vlasti pa se eto ufuro. Kako vi gledate situaciju u hrvatskom zdravstvu? Dakle, što je po vašem mišljenju najveći problem, naravno osim ovog kaosa sa cijepljenjem?
Pa gledajte, normalno da je u ovome dijelu zdravstva je problem da zbog pandemije i svega ovoga što se događa, da su mnoge druge usluge našim osiguranicima nedostupne. Vi sad uzmite samo varijantu, kad vam neko ode u bolnicu, to sam imao zadnji slučaj prijateljice od moje supruge, ne možete od nikoga dobiti informaciju. Da li je operacija bila, kad je bila, kako je završena, da ne govorimo o ljudima koji moraju čekati da bi došli opće da bi bili primljeni u bolnici ili da bi otišli nekakav specijalistički pregled ili sve drugo. Normalno da je to sve i posljedica pandemije koronavirusa i svega ostaloga. Mi imamo normalno problema u zdravstvu, kako se vidi koje je dug koji se golem dug, i očito je tu potrebno napraviti reformu, ali u ovome trenutku dok se ne riješi pandemija je stvarno iluzorno očekivati da neko sad radi reformu zdravstvenog sustava kad mi imamo ovaj problem sa pandemijom. Evo, gospodin Kovačević, upravo smo završili sa prvim dijelom emisije. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Evo, vraćamo se za nekoliko minuta. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Pero Kovačević, gost je ovog tjedna emisije U mreži politike. Evo, gospodine Kovačević, u ponedjeljak se otvaraju teretane, kafići će moći prodavati kavu i ostala pića za van. Jeste li zadovoljni s mjerama i je li došlo vrijeme za popuštanje? Ili smo u tome zakasnili? Ja normalno nisam stručnjak u tome dijelu vezano za što bi bilo najpametnije napraviti. Politički gledano. Da, ali politički gledano, ako se gleda situacija, recimo u Njemačkoj, ako se gleda u drugima državama, mi smo relativno u odličnoj situaciji s obzirom na borbu protiv pandemije. Ali i opet, rezultati su solidni. Rezultati su solidni, ali opet nemamo ni jamstva da se neće dogoditi taj novi soj koji je već i prisutan, britanski, južnoafričkog još kao nema na našim područjima. Da, čujemo u susjednoj Sloveniji. Ne znamo kako se to može odraziti, da li ćemo možda opet doći u situaciju koju smo doživjeli u 11. odnosno u prosincu prošle godine, kad smo isto čekali sa uvođenjem strožijih mjera, pa nam je situacija i izašla izvan kontrole. Uh-huh. Ali malo je smiješno djeluje da se otvaraju recimo kazina s jedne strane. Ne znam koja je to odluka, što je to rukovodilo stožer, odnosno te njihove stručnjake i članove toga znanstvenog savjeta, da se za taj dio odrede. Daj Bože da bude sve kako, da broje i dalje bude padao, broj novo oboljelih i da bolnički sustav ne bude više u kolapsu kao što je bio u prosincu ove godine. Kako gledate ovo otvaranje teretana? Gledate li to kao pritisak javnosti ili smatrate da doista evo, mjere to dopustili? Jedna je tu stvarno zanimljiva situacija. Tu možda i mediji su tome doprinuli, a i svi ostali koji su svemu tome. Jedno vrijeme je bilo atak, ono kad se broj povećavao od 10. mjeseca prošle godine 11. Zašto se ne strožije mjere ne uvedu, zašto se ne zatvori sve kao što je bilo početno kad se pandemija pojavila kod nas. E onda nakon toga kad je situacija malo bolja, onda svi hoće da se opet sve otvori. Tako da mi sami stvaramo isto tu klimu, jedan put zatvara i drugi put otvara. Ali tu, nažalost, i stožer se ponaša kako se ponaša, pa ima tih dosta političkih odluka. S jedne strane, ti isti članovi stožera odlaze na raznorazne skupove gdje je iznad 25 osoba koje je dopušten, a s druge strane onda određuju pravila. To je ono što baš ne ide. Po struci ste pravnik. Da. Možemo li reći da živimo u zemlji u kojoj je vladavina prava? Ne, to mislim, gledajte, mi imamo ogroman problem sa načelom vladavine prava, da načelo vladavine prava bude provedeno u djelo. Vidite kakva nam je situacija u pravosuđu, kakva nam je situacija u državnom odvjetništvu. Što bi mijenjali da ste ministar pravosuđa? Treba napraviti jednu cjelovitu reformu. Tako a to se priča već 10 godina. Nikad niko nije radio reforme.
da bi se napravila, gle, tu je nažalost mi moramo ići i na tu funkcijsku lustraciju. Po meni ta funkcijska lustracija da svi oni koji su bili u institucijama pravne države ili institucijama, a dopustili su da se tolika pljačka i grabež odigra u Hrvatskoj ko što je bila recimo u pretvorbi privatizaciji, pa predstečajnim nagodbama. Pa mi smo danas svjedoci da jedna afera zamjenjuje drugu aferu. Evo vidimo u situaciju, Željko Kerum dakle je priredio zabavu u svoj konobi gdje je došlo dosta poznatih sudaca, čak i predsjednika Splitskih sudova. Evo, i onda se čudimo kakvo nam je stanje u pravosuđu. Znači, kad vidimo da se na te funkcije ne dolazi temeljem znanja, sposobnosti, nego se dolazi temeljem ovoga ili onoga lobiranja. Jesu li se oni ogriješili, konkretno ti suci, samo etičkog kodeksa, kako je ovoga utvrdio predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sesar? Oni se ogriješili da su kršili mjere ove što je stožer. Tako kao je. To prvo. Je opet drugi par da, rukava. Da, ali kad prvo. Govorimo, recimo, znači, sudac. On kaže, mora svojim ponašanjem biti primjer drugima, aha, a ne svojim ponašanjem dati loš primjer drugima. Uh-huh. To je kao prvi problem. Uh-huh. Znači, to je onaj dio da dalje. Mi imamo, recimo, ja sam i predlagao svoje vremeno da se donese zakon o veri vlasništva. Uh-huh. A to je, znači, mi imamo vidjeli smo sad razno raznih dužnosnika koji što imaju... Što mi je tu sporno? Točno. Pa sporno je da ovjera vlasništva, kao što je bilo i pretvorbi i privatizaciji. Po načelu koliko si platio, toliko je toliko u tome dijeli su vlasnik. Jer pa što ćeš da ne srazmjeri imovine? Pa i sad ulazimo na srazmjeri imovine. To znači ovjera vlasništva znači da sve ono za što nemaš pokriće da si stekao na zakonit način, sve ti se oduzima. To je ovjera vlasništva. Ako recimo imamo sad imovinske kartice razno razne, ako čovjek, ja mu priznam da ništa nije trošio, kažem zarađuje 10.000 kuna, da 30 godina nije ništa trošio, ali on ima nesrazmjernu imovinu u vrijednostima recimo 10-15 miliona kuna ili da ne govorimo u eurima ili u nekoj drugoj valuti. Može li se to bez revizije pretvorbe i privatizacije? Ja sam išao na reviziju pretvorbe i privatizacije na temelju onoga što je napravilo državna revizija, da se primjeni ovaj institut overe vlasništva. Jer u toj reviziji je utvrđeno da je samo 5% provedeno zakonito, a sve ostalo je fakat provedeno nezakonito. Znači, overa vlasništva. Šta je bila pretvorba, odnosno privatizacija? To je kupoprodajni ugovor. Država je prodavala firmu XY, Marku, Peri ili Juri, cijena je bila, zna se kolika, recimo, 10 miliona u to doba, recimo, primjerice, maraka, on je platio samo milijun maraka, znači nisi vlasnik u 100% iznosu, nego si tih 10%. Imaš rok od 6 mjeseci platiti taj ostali dio i ako ne platiš, država ulazi, uzima taj dio vlasništva. Tako je ova varijanta sa nesrazmjerom između primanja i imovine koje čovjek ima. Znači, smatrate da neće biti da ono fraza tko je jamio, jamio je. Ne, znači ja sam jedino išao, znači ovo je konkretan prijedlog, ovo je konkretno rješenje da se podvuče crta i da se nakon toga može država postupati i da pravna država radi svoj posao. I vjerujete u to da je to moguće? To je moguće, pravo. To uopće nije, osnuje se agencija za oduzimanje otete imovine, stvar je jednostavna, imaju se svi podaci. I vrlo jednostavno. To je Engleska, recimo, radila svoje vremena. Evo nešto što je isto aktualno. Potres, kuće koje su obnovljene nakon rata, koje su stradale u potresu. Je li to kriminal? Dakle, ako je neko svjesno stavljao, ne znam, manje armature, manje, dakle, željeza u taj objekt, time profitirao. Evo, čujemo izjave i premijera i predsjednika da je već nastupila zastara. Vi ste pravnik, to sam ja među prvima rekao da je objektivno gledajući tu je nastupila zastara. Osim ako se to svrsta, to je teško da će se biti svrstati pod takozvano ratno profiterstvo. Jer tu je, recimo, ja kad sam izašao s tim prijedlogom overe vlasništva i rješavanje pretvorbe i privatizacije, onda se je
bivši predsjednik Ivo Josipović, ja sam njega baš i prozvao za intelektualno džeparenje, onda je on to pretočio u izmjene i dopune Ustava Republike Hrvatske da se uvede ratno profiterstvo i na temelju toga je on čak i dobio te predsjedničke izbore, a sad kad se uzmu rezultati, mislim da je za ratno profiterstvo kažnjen samo Ivo Sanader i kažnjena je jedna gospođa iz Križevaca ali iz Koprivnice koja je uzimala mirovinu za svoga muža od koga je bila razvedena, a on je poginuo u Domovinskom ratu. Evo, to vam je taj dio, jer je odlukom Ustavnog suda i takvim zakonom koji je napravljen u Saboru, od toga ratnog profiterstva nema ništa. I smatrate da u ovom slučaju isto ništa od toga? Gledajte, u ovome dijelu vjerojatno ne vjerujem da će DORH naći objektivno gledano, nastupile su zastare. Evo, to je, nažalost, su nastupile zastare. Zašto? Zato što institucije pravne države nisu radile svoj posao kako se treba raditi. Sad, bilo bi dobro da mi u svim takvim situacijama izvučemo nekakvu pouku, je li tako? Vidimo evo da je država objavila, dakle, koje su sve tvrtke sudjelovale u obnovi. I kad vidite koje sve sudjelo, sve vam jasno. Da. I onda nemamo šta čuditi zašto nam je stanje ovako kako je. Jer tu su, znači, postoje, nema tu svjetonazora lijevi i desni. Jer to su te interesne skupine, interesni lobiji. Pa ćete naći jednoga koji se deklarira kao nekakav veliki ljevičar i drugoga koji je kao nekakav veliki desničar. A šta im je zajedničko? Zajedničko im je jamice. Zakon o obnovi. Da. Je li dovoljno jasan? Ne, ja sam odmah kod prvoga zakona o obnovi tražio da mi imamo trajni zakon. Znači, zakon koji će se odnositi na sve situacije kao što ima, recimo, Italija. Varijanto da imamo zakon gdje, recimo, od potresa, ako mislite na obnovu od potresa. Jasno. Što se tiče onih propisa o obnovi koji su bili 95. i nakon toga, to je bio dosta jasan zakon i dosta su to bili zakone to doba. Ili moramo biti svjesni, Hrvatska je stvarno puno toga napravila. Evo, čuli smo, neki zastupnici su čak komentirali u Saboru kako je i taj zakon protuustavan, jer kao ne tretira sva područja jednako. Mislite sad na ovaj zadnji zakon? Tako, tako. To sad treba vidjeti da u tome dijelu, s obzirom na varijante koje su po meni, bi bilo logično da postoji trajni zakon o obnovi i da se onda postupa jednako prema svima u Hrvatskoj. To je opće bi bilo načelo. Jeste li zadovoljni brzinom kada govorimo o pripremama? A kako će biti zadovoljan brzinom? Evo, proće godina dana kako je bio potres u Zagrebu, šta je opće napravljeno? Nije ništa napravljeno, objektivno. Je li tako? Znači, to predugo traje sve te pripreme i biti ništa se ne vidi da je napravljeno konkretno. Imamo li dovoljno mi stručnjaka, s jedne strane radnika, građevinara, inženjera koji su sposobni, dakle, prioniti toj velikoj obnovi? Ja vjerujem da jesu, ali treba se napraviti ta organizacija ili taj dio, dobit ćemo i tih sredstava iz fondova Evropske unije. Taj proces znači i dizanje BDP-a, znači i ne samo građenje objekata koji su porušeni, nego i daje mogućnost za gospodarski razvoj upravo tih svih krajeva koji su nastradali u potresu. Ali zanimljivo da, recimo, traži se rasprava o toj obnovi, što ja sam uvijek za svaku raspravu, da se utvrdi činjenično stanje koja je rađena, znači, iza Domovinskog rata u razdoblju 95. do negdje 2000. godine. A i onda vidim gospođu Anku Mrak-Taritaš ne traži da se stavi obnova Gunje. Ili ne vidim ove predstavnike SDP-a da isto kažu, pa zašto ne bi vidjeli kako je ta bila obnova Gunje, kad znamo i sami da kolika je cijena metra kvadratnog iznosila po 1700 eura metar kvadratni obnove je bio u Gunji. A kada govorimo, dakle, o samoj obnovi, govori se i o mogućnosti izgradnja montažnih objekata, montažnih kuća. Po vašem mišljenju, treba li tu industriju preseliti na područje Sisačko-moslavačke županije? Pa u tome dijelu sam mislio, znači, ako se nešto, da se iskoristi taj dio, nažalost, koji se dogodio, da se, jer taj kraj Banovine je vrlo siromašan. Vrlo siromašan. I na ovaj način može ostati slijepo crijevo Republike Hrvatske. Tako, totalno slijepo crijevo. Znači, treba iskoristiti sve mogućnosti da se i gospodarski napravi dobra injekcija koja će omogućiti da taj kraj, ne samo da se te kuće ponovo naprave, nego da se i gospodarstvo digne. A kada govorimo o porezu, treba li građanima omogućiti, evo, da ih se drugačije tretira na tom području?
Svojevremeno je bila da su oni imali određene tretmane, ona nekad područje posebne državne skrbi. Tu je sad dio što ja očekujem od vlade da u tome dijelu, znači razvojnome, da vidi što je tu treba napraviti, a da se slika ta financijska projekt, odnosno da bude održiv. Lako je, mislim, ja mogu pristati govoriti da je to ok, ali moramo vidjeti kakva je financijska konstrukcija i kako Hrvatska može podnijeti takvu financijsku konstrukciju. Znači, to ipak moraju dati ekonomisti, ali to je jedna od dobrih mjera koja bi sigurno pomogla razvoju toga područja. Očekujete li da će se ljudi početi masovno iseljavati iz tog područja, ako uskoro ne krene obnova? Pa, nažalost, to je realno. Nažalost, taj opasnost je realna i sad je već jedan, bar prema onima podacima koje se u medijima može vidjeti, jedan broj je već odselio. Da, čini se, ako nema mogućnost zarade za vlastitu obitelj. Normalno, gledajte, napraviti čovjeku kuću koja je srušena, obnoviti, a ako on nema radnog mjesta, ako nema mogućnosti zaposlenja, automatski otiće dalje. Nema ga što zadržati na tom dijelu. Upozorili ste da predstavnici pobunjenih Srba u Hrvatskoj traže da ih Hrvatska za agresiju nagradi statusom hrvatskih branitelja. Na što ste mislili, o čemu je točno riječ? Pa gledajte, to je Veljko Džakula je bio gost u Budnici, pa je između ostalog rekao da bi bilo, sam se pita zašto veli pobunjeni Srbi, odnosno pripadnici takozvane parovojnih RSK, ne bi dobili status hrvatskih branitelja. Onda sam se ja sjetio, jer ja sam bio u izaslanstvu Hrvatske koje je vodio pokojni ministar Gojko Šušak, gdje smo imali sa generalom Kleinom vezano za proces reintegracije hrvatskog Podunavlja sastanak, gdje su predstavnici pobunjenih Srba također prvi put su tražili, znači ovo što je rekao gospodin Džakula nije prvi put izneseno, nego su oni zatražili da se njima sviđa naš zakon o hrvatskim braniteljima, pa kako bi oni mogli njihovi ranjenici, invalidi i ostali dobiti taj status. Onda je ministar Šušak rekao da ja kao pravnik odgovorim, jer to bi bilo prvi put u povijesti da pobjednik nagrađuje, nagrađuje agresora. Tako da je to iluzorno očekivati. Dobili ste oprost, dobili ste amnestiju, to je akt milosti koji je Hrvatska prema vama dala. I Hrvatska nema obvezu prema općim međunarodnim pravilima obeštetiti agresora, nego je obrnuta situacija. Srbija mora obeštetiti Hrvatsku i isplatiti ratnu odštetu. Onda je bilo i razgovor o tome, tražili su da njihovi civilni invalidi imaju ista prava. Rekao sam, ista je ta situacija. Kad bi mi priznali prava ista, onda bi mi potvrdili vaše teze, odnosno službene teze Srbije i nekih zemalja da je domovinski rat bio građanski rat. Znači, mi možemo normalno imati razumijevanje i dati socijalnu pomoć, ali taj dio moramo svakako alimentirati od Srbije u postupku isplate ratne odštete. Očekujete li da će doći do toga? Dakle, i evo, na neki način, tražite li dakle nastavak pregovora sa Srbijom upravo na tu temu? Gledajte, prvi najveći problem u toj temi je sad što niti Hrvatska dovoljno čini, a Srbija nema volje konkretno postupati. Recimo, vjerojatno znate da su mnogi naši logoraši koji su bili zatočenici u koncentracijskim logorima na području Srbije podnijeli tužbe redovnim sudovima za obeštećenje za boravak u logorima i Srbija to odbija u prvostupanjskim postupcima, odbijaju te njihove zahtjeve sa čak obrazloženjem da je domovinski rat bio građanski rat i da oni nemaju obveze nadoknađivati štetu. Iako je u mjerilima koje je Europska komisija dala vezano za stvaranje poglavlja pravosuđa Srbiji, točno je rečeno da Srbija mora riješiti i pitanje obeštećenja logoraša koji su bili na njihovom području. Evo, tu smo mi iskoristili, ja sam bio zamjenik, sam predsjednika udruge pravnika Vukovar 91, zajedno gospodin Šangut koji je predsjednik udruge,
mi smo uspjeli taj dio riješiti sa službenim, s našim zastupnikom u Bundestagu gospodinom Juratovićem i današnjim predsjednikom Njemačke, Steinmeierom, koji je u to doba bio ministar vanjskih poslova. Kad smo im sve objasnili, onda je Njemačka bila ta koja je insistirala da je to jedan od uvjeta Srbiji. Znači, Hrvatska tu treba učiniti veliki napor, što ona, nažalost, ništa sustavno nije napravila na tome području i ne znam šta je uopće sustavno radi u pitanju. Malo se plasira ta tema da Hrvatska ima namjeru pokrenuti pitanje isplate ratne oštete od Srbije, ali mislim da se tu ništa u biti konkretno ne radi. I onda sam onda morao reagirati kad se pojavio ovaj zakon o civilnim stradalnicima, zato što će morati napraviti određene izmjene. Naime, ako bi zakon ostao u ovakvom obliku kakav je, ja nemam ništa protiv, normalno, da se civilima koji su stradali u ratu, da imaju nekakva primanja, pogotovo znamo da je položaj čistih civilnih stradalnika iz Domovinskog rata koji su bili za vrijeme rata u Hrvatskoj isto nije dobro riješen. Moramo biti svjesni da su stradalo je i civila koji su živjeli za vrijeme privremene okupacije, znači pod takozvanom paravlasti, takozvane RSK, koji su nastradali, ali mi moramo to u zakon točno staviti da to nije ratno obeštećenje, jer Hrvatska nema njima obvezu obeštetiti ih, i da taj dio će Hrvatska morati alimentirati, tražiti od Srbije sve što ćemo mi njima plaćati, da ona to refundira. Koliko je realno u tim okolnostima da će doći do otvaranja i ratnih arhiva koji bi dosta toga razjasnilo vezano za Domovinski rat? Pa gledajte, znači u tome dijelu vezano prije svega za nestale. Ti arhivi postoje u Srbiji. U tome dijelu... Treba li tu Hrvatska uvjetovati? Dakle, pa normalno da bi trebala uvjetovati. Dobro, pristupanje Srbije. Normalno da bi trebala. To su one dijelovi. Očito tu nema te političke volje sa strane Srbije, a Hrvatska kao takva ne radi dovoljno pritisaka. I sada je isto u tome problem, što sam ja i službeno predlagao u ovome dijelu, da bi jedan broj pripadnika RSK mogao ostvariti prava koja mu ne pripadaju, ako u zakonu stoji da oni nemaju pravo ostvariti ta prava, ali Hrvatska prvo nema cjelovite evidencije koji je bio pripadnik u njihovim postrojbama. I moguća i ta varijanta. Kako gledate na inicijativu za zabranu pobačaja vašeg bivšeg stranačkog kolege Hrvoja Zekanovića, dakle ovoga, koja je u parlamentu doživjela potpuni fijasko? Na njegovu inicijativu, dakle, potpisalo se samo 10 zastupnika, a potrebno je 30 kako bi uopće ušlo u proceduru novi prijedlog zakona. Prvo, znači, Hrvatska mora to pitanje riješiti i ona je odluka Ustavnog suda. Ali ovaj prijedlog očito je samo njegova osobna promocija gospodina Hrvoja Zekanovića i kao takva je doživjela fijasko, što je bilo za očekivati. Treba li u Hrvatskoj zabraniti pobačaj? Gledajte, nema. Zabrane kao zabrane su uvijek najveći problem. Imali smo slučaj... Znači, vi ste za edukaciju. Normalno je i edukacija i svima je jasno kad život nastaje. To uopće nije sporno. Ali moramo tu naći mjeru, imati u vidu sve situacije koje se događaju i ne može se to preko koljena. Je li etično i moralno sporno što su neka cjepiva, dakle, protiv koronavirusa napravljena od stanica pobačenih fetusa? Kada govorimo, evo... Ali koliko sam čuo i službena objašnjenja, to je bilo iz ranijeg razdoblja, dok je to bilo dopušteno. Martina Dalić stigla na čelo Podravke, je li vas to iznenadilo? To je taj sustav vrijednosti u Hrvatskoj o kome govorim. Gledajte, Martina Dalić je, znači, morala otići iz vlade s obzirom na onu aferu Borg grupe i svega ostaloga. Stvar je tu jasna, da se nije ponašala kako se trebala ponašati, ali očito je morala dati ostavku. To je bila ostavka jer je dolazio Plenković u to doba u pitanje ako ona ne bi dala ostavku. I sad je za to što je cijelo vrijeme oko toga šutjela, Plenković je nagradio. Dobro, ali kažem, vidit ćemo šta će napraviti u Podravci. A inače, za mene to nije dobro rješenje. Na samom smo kraju emisije. Sabor je odbio ukidanje članarine HGK-u. Dakle, kreće se u prijedlog reforme te institucije. Jeste li za ukidanje
malo prije ste rekli da niste za zabrane, ali jeste li za ukidanje obvezne članarine ili ne? Prvo mi moramo biti svjesni, jer mi želimo da postoji Hrvatska gospodarska komora, ali tako? E sad, šta mi očekujemo od Hrvatske gospodarske komore? I kakav način financiranja će ona imati? Kad to riješimo, onda sam za ukidanje. Znači, ovo lijepo zvuči ukidanje. Ali, da li to znači totalno ukidanje Hrvatske gospodarske komore? Znači, ja nisam za ta rješenja koja se čine populistička. Ja sam uvijek da, a to se već moglo napraviti, ajmo budem, znači, mogla je to napraviti i ova vlast, mogla je napraviti evo, vlast SDP-a. Evo, Branko Bačić je rekao da je SDP imao 8 godina za... To je upravo, ali imali su oni daleko više, ali su imali daleko da. Više vremena. Ali, najgora je varijanta ta što uvijek se prebacuje, mogu si i ti, ali to su ona dvostruka mjerila u demokratskim standardima. Evo, gospodin Kovačević, hvala vam što ste bili gost ovog tjedna emisije Mreže politike. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pozivam vas ponovno za tjedan dana u još jednu emisiju. Laka noć.